Idemo sada uživo do Brisela. Naš je gost, premijer Unsko-sanskog kantona, Mustafa Ružnić. Hvala lijepo što ste s nama. Nadam se da se čujemo. Dakle, odmah i pitanje, kakav je ishod sastanka sa predstavnicima Evropske unije? Šta ste dogovorili? Evo, prije svega hvala vama, hvala televiziji, pozdrav svim građanima Bosne i Hercegovine. Prije svega ovaj sastanak ocjenjujem jako, jako korisnim iz nekoliko razloga. Prije svega zbog samih zaključaka i svega onoga što smo dogovorili danas ovdje. Prva stvar je znači koordinacija. To je ono što smo zahtijevali cijelo vrijeme. Znači, ukoliko želimo upravljati ovom situacijom, migrantskom situacijom, migrantskom krizom, onda moramo koordinirati sve učesnike. I danas je znači ovdje prihvaćeno da ćemo pojačiti tu koordinaciju svih učesnika u ovome procesu, kako same strukture države od općine do preko kantona, entiteta, državnog nivoa vlasti, tako i preko svih učesnika dalje Crvenog križa, IOM-a, UNHCR-a i svih ambasada koji su uključeni u ovome procesu. Sljedeći zaključak je taj da će od strane Europske komisije Bosne i Hercegovine biti dodijeljen ekspert za upravljanje migracijom koji će nam pomoći, znači i oko uspostavljanja ove jače koordinacije i oko uspostavljanja dalje upravljanja migrantskom situacijom na samom području Bosne i Hercegovine. Ono što smo svakako zaključili jeste da priliv migranata, nekontrolisani priliv migranata na području samog Unsko-sanskog kantona ne može to nositi jedan kanton i da to trebamo rasteretiti na područje cijele države, odnosno formiranje centara uzduž cijele države. Također i konkretna pomoć i podrška kada je u pitanju gradovi i kada su u pitanju općine Unsko-sanskog kantona, a naravno i sve ostale općine koje budu pogođene ovom migrantskom situacijom. Jasno. Kad ste rekli formiranje centara uzduž države, šta to konkretno znači? Dakle, da li je konkretno govoreno gdje, kada, kako, koji centri? Naravno, evo mi smo danas spomenuli ovdje prije svega prihvatni centar na području Unsko-sanskog kantona gdje smo ostali jasnog stava da dva prihvatna centra, to su Sedra i Đački dom u Borićima, ostaju prihvatni centri na području kantona za ranjive kategorije, da se Miral i Bira kao centri moraju postepeno premjestiti van naseljenog područja i evo, grad Bihać će ponuditi neke od novih lokacija na području same teritorije grada Bihaća, kao i što vlada ostaje pri svojoj odluci već o jednoj od ponuđenih lokacija. Kada su u pitanju nove lokacije uzduž cijele Bosne i Hercegovine, to su nove lokacije na području drugih kantona, na području znači drugih gradova i širenje kapaciteta postojećih znači smještajnih kapaciteta, odnosno centara koje imamo u Bosni i Hercegovini. Da. Kada ste spomenuli centre u Unsko-sanskom kantonu, do sad je bilo sporno za predstavnike Evropske unije lokacija Vučjak. Šta će biti sa tom lokacijom? Ostaje li? Da li oni će, osim eksperta kojeg ste rekli, i dalje izdvajati novce, odnosno da li će za Vučjak izdvajati novce ili kako? Danas smo ponudili, znači išli smo u pravcu da ponudimo jednu novu lokaciju, znači van naseljenog područja na području Unsko-sanskog kantona, koja će postepeno znači ugasiti ova dva centra Miral i Biru, to smo jasno smo ostali pri tome stavu, a naravno koja će povući Vučjak u sebe. Dakle, u kojem periodu to treba da bude urađeno? Mi smo nagovijestili da smo o ovim problemima jako puno govorili, znači u oktobru prošle godine, da se trebamo pripremiti za postojeću zimu. Niko nas tad nije slušao. Onda kada smo došli do zime, govorili smo da će doći do novog migrantskog vala i da se trebamo pripremiti za proljeće koje je došlo, koje nas je zadesilo i danas smo to ponovili ovdje jasno. Nadolazi nova zima. Mora se Bosna i Hercegovina pripremiti za ovaj problem. Dakle, da li je Evropska unija... Također, evo da dodam u tom... Recite. Evo, ja ću samo kratko da dodam u tom pravcu, znači početkom mjeseca septembra sve ove zaključke koje smo danas dogovorili će biti ponovo organiziran sastanak na ovome nivou, ali na području Bosne i Hercegovine, vjerovatno u Sarajevu ili kod nas u Bihaću, gdje ćemo sve ove zaključke vidjeti dokle smo došli s njima i koje smo mjere poduzeli. Da li ste danas govorilo o prelascima granice, kako istočne granice Bosne i Hercegovine, dakle ulazak na istočnoj strani, odnosno odlazak ljudi iz Bosne i Hercegovine u Hrvatsku i eventualno vraćanje iz Hrvatske u Bosnu i Hercegovinu. Šta su rekli iz Evropske unije o tome?
Znači, od strane ministra Mektića je pomenuti taj problem. Koliko je to migranata evidentirano na području Republike Srbije, njihov ulazak u Bosnu i Hercegovinu, a također je svakako pomenut i izlazak iz Bosne i Hercegovine, prelazak granice Republike Hrvatske, ulazak u Schengen i ono što se dešava nama na području posebno Unsko-sanskog kantona, mimo pravila readmisije, vraćanje migranata na teritoriji Bosne i Hercegovine od strane Republike Hrvatske. Naravno, Europska komisija o tome će posebno zauzeti stav. Mi smo ih upoznali da šta se sve dešava kada su u pitanju i istočna i zapadna granica Bosne i Hercegovine. A šta je konkretno dogovoreno po pitanju istočne granice? Kad u pitanju istočna granica, znači ide i dalje pomoć Bosni i Hercegovini, znači za jačanje kapaciteta prije svega granične policije, koja bi, znači jačanje kapaciteta granične policije Bosne i Hercegovine u cilju, znači upravljanja kontrole same granice. Znači u tom pravcu se nije nešto baš posebno govorilo, pomenuti su aktuelni problemi kojima se susrećemo. Još nam recite, da li ta pomoć, da li je konkretizovano u vidu novčanih sredstava nekom iznosu? Da, naravno, danas su pomenuti prije svega sredstva koja su došla od Evropske komisije od prošle godine u iznosu od 8,5 miliona, zatim evo ove godine ponovo priprema te financijske injekcije u iznosu od 24 miliona eura, ali će i dalje sredstva biti raspoređivana po predlogu Evropske komisije preko njihovih ovih, da kažem, međunarodnih organizacija koje upravljaju migracijom u Bosni i Hercegovini. Hvala vam lijepo što ste izdvojili vrijeme za Al Jazeeru. Dakle, u Briselu Mustafa Ružnić, premijer Unsko-sanskog kantona, o sastanku koji je održan u migrantskoj krizi.